Dobro večer, ja sam Meka ili Goran Mekić i mi ćemo na ovom da podcastu raditi um, C++ asinhrone funkcije, klase, kako da ih nazovem. Vidjet ćemo kakve to veze ima. I danas ćemo spojiti ove tredove i ono što smo radili prethodnih nekoliko nedelja ove restapi pozive pa da vidimo kako sad to zajedno da kažemo radi ka, kako se spaja um sam a, počinjemo predavanje tako što iskomentarišemo ono od prošle nedelje, ali obzirom da ćemo sve iz prošle nedelje prekopirati u današnji file, to ovaj put neće da uradim. Nego ću samo da iskopiram pa ćemo da vidimo. Ajde da kažemo threaded api. Recimo da se zove tako. I sad vidimo da ovdje imamo uh, sve isto što i ovaj, prošli put my.dev ovo nije dobro uh, nema problema zato zašto nije dobro zato što smo dali neki fiktivni url. ali to je sasvim ok za sada zato što se ovaj URL zapravo nigde ne koristi. Samo ispisujemo neke stvari. Pa ajde, za početak da vidimo kako bismo iskompilirali ovako nešto. kako je već bilo? Ovo je za 11. Pošto će 12 izgledati poprilično isto sada kada počinjemo. ajde da vidimo šta smo mi to imali uopšte. I sad vidimo jedan relativno, ajde da kažemo zbrljan output, vidimo ovo getting from url i onda nam ne da url nego nam opet getting from url. Ne pa vidimo šta se tu u stvari desilo. Uh, ono što se desilo je da... Zapravo, ajmo da krenemo od maina. Mislim da je lakše. Mi smo sad napravili dva objekta tipa ili klase JSON i onda smo ih prosledili ovim async workerima zajedno sa URL-ovima sa kojim bi trebalo da dobave ovaj a, podatke. Ali vidimo ovdje da async worker ovako, async worker ima thread i sačuva lokalno jel, ovdje urlo sa koga on treba da dobije Ovaj, da dobije podatak. Zašto je zašto je sada ovo ovako, da kažemo, zbrljano? Zato što mi zapravo napravimo dva treda ovime i svaki od tih tredova pokušava da ispiše ovo, međutim kako se izvršavaju isto vreme, a, i jedan i drugi će ispisivati na ekran i onda dobijemo da malo ispisuje prvi, pa malo ispisuje drugi, pa malo opet prvi, pa malo opet drugi. Jel. Ovo je, a, ovo je razlog zašto ovaj output izgleda ovako ne baš tako lepo. Jel? Možemo ubaciti još neke mehanizme za sinhronizaciju kako bi ovaj output izgledao lepo, ali namjerno nismo to uradili, baš da bismo vidjeli da na ovako jednom zbrljanom outputu stvari se dešavaju u isto vrijeme. E sad naravno da ne mogu da se dese baš, baš u isto vrijeme, pa malo imamo jedan, malo drugi. A s druge strane, ne možete, kako da kažem, staviti dva slova na jedan, na jedno polje za karakter. Ovi, tako da definitivno kad se ispiše jedan karakter, onda se kursor pomeri na sljedeći, jel, ovi, krene ispisivanje ovaj zato imamo jel te, ovaj oba ispisa inače da su stvarno baš baš u isto vrijeme ja mislim da bi jedan ispisao uh, mislim jedan mogući uh, scenario pokretanja dva treda u isto vrijeme je mogao biti da jedan ispiše sve i onda drugi preko njega ispiše svoje, pa da mi u stvari dobijemo jedan, ovaj, jedan output. To je jedan skoro pa moguć Zašto kažem skoro? Zato što ispisivanje na konzolu baš ne radi na taj način. Sve što želim da kažem je da mi smo ovim outputom pokazali da se stvari pokreću isto vrijeme. E sad, uh, ovaj main thread da mi ispiše šta je u user JSonu i blog json naravno da su isti podaci, ali mi kažemo šta gore se stavi ovdje u result, a ti ga ovako postavi. I onda je cvrt smrt ovaj, i u userima i u blogovima. E sad, hajde da samo maznemo Ove, mi faktički ne, malo. mi faktički želimo sada da spojimo tredove i da spojimo rest api Za, zapravo jel? i imamo ajmo ovako kažemo recimo mi hoćemo ovo da prekopiramo i treba će nam ovdje ovako onda vidim ili ovo radi ne radi naravno šta možemo je nasortiramo sortiramo i onda da izbacimo ono što se pojavljuje dva puta e sad ja volim malo drugačije da uh, poređem ove importe. Op, toh, da. da, prvo ide ono iz standardne biblioteke. A evo da napravim i ovaj razmak, pa baš da je... da nisam napravio, dobro, ček, ček. Jesam ja kopirao dva puta? Ja Jesam. Znači, ovo je standardna biblioteka koja dolazi sa C ovaj, kompajlerom. A ovo su dve biblioteke koje mi koristimo, koje su do, došle sa paketima. Sad, ukoliko vam nije jasno šta se ovdje dešava sa ovim jasno yes, je ovo ono. -no, pogledajte predavanje od pre dve nedelje i ono se bavi ovim loginom i ovim user apijem na način a, koji je a, ne ne asinhron, nema tradova nema a, nema ništa asinhrono tako da ono što ćemo mi danas da probamo je ne spojimo sada tredove i ne spojimo rest api. I ajne za početak da kažem ok, ništa mi ne treba. Samo hoću za početak da iskompajliram. Naravno ovo neće raditi. Neće raditi iz gomila razloga. Ovaj, vidimo da na, na fali biblioteka. Znači, Uh, mislim da neće ni ovako raditi. Jel? Hoće? E, eh, sad. Uh, ok. Zašto nam je kompiliranje prošlo? Jel, sad smo mu dali, ok. Uh, ovdje potraži biblioteke. Ovdje potraži inkludove. I linkuje sa ovom bibliotekom. Uh, tako da nam je ovo u suštini čim nam kaže undefined symbol, curl.pp pa nešto, znači nema curl.pp biblioteke. iz ovog ili onog razloga nije kompajler našao tu biblioteku i ovo je sada način da mu kažemo ovdje je traži u ovom direktorijumu a biblioteku linku ovu pa najverovatnije ovaj je PP tamo. Mislim, najvjerojatnije, zato što mi je znamo da je tamo, jel? Iz prethodnih predavanja. E sad, ajde u stvari da uzmemo i login deo, zato što će login zapravo ostati isti. E, samo da vidimo Login. U stvari bolje vamo, zato što prvo što treba da uradimo je login. Recimo, user api nam ne treba. Pravimo se da nam ne treba za sada. I sad smo se vratili faktički sa ovim 12. primjerom na 10. primjer. I gle, čuda, ove, još nešto nam fali. ono što nam fali je curl sam. Ok, i kad kažemo ajde pokreni, ovi, ništa se baš nije dogodilo. Jel? Uh, fore je da backend je dobio ovi, taj login poziv odreagovao je na njega ali mi ne ispisujemo ništa ove, iz razloga što je nama ok da ne ispisujemo ništa ove, i mislim sam login šta postavio je ove a, čekaj, čekaj. postavio je ove kukije postavio je u kukije a, tokene i faktički nemamo mi ni ništa ni da kažemo sad sa ovim ovaj jel o, ne, nemamo šta da uradimo e sad dobro ok ovo znam da nam neće trebati A, mislim da nam neće trebati ni ovo ali ajde ja za sad da ga ostavimo i aj kažemo ovo je jedan glupov način da se spoje ova dva primjera jel 10. I 11, 11 pa nemaš tako, sunce. E, Znaš što kažem, glupo vlačen, zato što nije ove... Tredovi uopšte nemaju nikakve veze sa ovim sapijem. Samo, eto, slučajno kopirali smo ih sve ovdje. E sad. Hajde da vidimo kako bismo mi napravili asinhron poziv recimo da nam treba samo jedan, ali očigledno je kako, kako se ovaj više komada ovaj, koristi, samo ih nabacate jel? i sad čekate da završe i ok E sad ovaj asinhroni worker bi trebao da, da kažemo da radi nešto. A, prvo znamo da ovaj user API i login API znaju gdje im je, pardon, znaju gdje im je URL i onda znamo da nam ono neće trebati. Tako da možemo da ga sklonimo i odavde i odavde. Ok. Sad, realno, A, ne može. Ali ovo bi moglo ovako. Evo, tako Stavljam više ekran, pa ovaj, čisto zbog toga. I sad mi očigledno ne možemo ne koristimo ovo. I kaže no matching. konstruktor. Zašto? Zato što više nemamo ovaj, URL u, u konstruktoru. Izbacili smo ga. Opa. I sad, ovaj primjer, naravno, sad ovako stripovan, još manje radi, mi ne dobijemo ništa. Sad, ja vidim u backendu ovaj ove ovaj, rekvestove, pa znam da je otišao do backenda, ali ovaj, manje bitno, jel, ne, dešava nam se ništa bitno. Ovaj, mi faktički ne koristimo ovaj user, pardon, user API. I ako pogledamo, ajde recimo na async worker, kako bismo ga načinili jednostavnijim, da on koristi ovaj, uh, user API interno i onda da kažemo na pošto će koristiti user API da, eh, taj user API u stvari zapravo nas ne, ne zanima kako izgleda uh, taj user API ima fetch all koji će dobaviti sve juzere i vratit će JSON. I sad kažemo, dobro, ok, A to nije loš. Um, recimo, ovako, zato što ćemo result pravi vjerno, sad ću vam pokazati kako. Uh, master explicitly, dala la, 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 Ovo nam ne treba proces je sad još jednostavniji i da naravno sad pošto smo promijenili konstruktor moramo i poziv tom konstruktoru promijeniti i sad bi trebalo da se ne dešava aha da, da. kada nema ovaj konstruktora argumenata onda ovako Ove, ja bi trebao da ovdje pravim program koji sve više stvari radi, a ne sve manje, ali za početak moramo da sklonimo sve što nam smeta. I kažemo ovako. Mi ovdje imamo ovaj user API i ajde sada da pokrademo i ovaj deo. Kažemo user API će biti ovako. In on će urespons... na... Uh, pardon. Urespons... se da strpa... Ovej. Ispis. In ja, da kažem, v tem procesu isto. Na ovaj.response.print. Ja e sad nisam siguran da će ovo da radi kako sam ja zamislio, ali još bolje ukoliko mi dobijemo neku grešku, pa da ne nešto iz nje i naučimo. Ha, vidu radi. Čas završ. <laughs> e, šalo nastavno, naravno. E, ono što mi želimo ja jel sad, ovo se pokrene u background threadu. Zašto ne, neću vam pokazati dva threada, zato što Python backend koji mi koristimo je onako, ima, ajde da pojednostavim, jedno, jedno je, i on zna samo jedan po jedan request da obrađuje, tako da zbog kako bih rekao zbog ograničenja backenda u developmentu ne možemo izvršiti stvarno ovaj, paralelno dva requesta ali čak i da treba opa čak i da treba mi bismo uradili ovako ne i sad ćemo ovdje dobiti ovoga oca outputa. Jer nam dva treda u isto vrijeme pokušavaju ovaj isto. Međutim, vidimo da je prvo ide jedan output, pa onda ide drugi output. Sad isti su zato što koristimo isti endpoint jel, za, za listu usera, ali <clears throat> Ono što hoću da kažem i zašto idu jedan za drugim je ne zbog C++, nego zbog backenda Ove, ovaj, kakav je. Um, ono što... Aha, pardon, ovo nam ne treba više. Ono što se zapravo dešava u ovom um, u produkciji kada imate uh, Python, verovatno Ruby ima ista ograničenja, ali nisam siguran, sa njim nisam baš radio, za Python sam siguran. Ono što se uradi je da ne mi svaki request čekao neki prethodni request da se završi, onda se stavi takozvani više workera u backendu, pa onda imate na primjer četiri procesa koje, četiri lupio sam broj, Ove, najverovatnije onoliko procesa koliko imate jezgara na, na, toj mašini. Ove, I onda se, na primjer, ako imate četiri jezgre, imate četiri procesa i svaki request na, na drugi proces ili ti jezgru se nakači i onda to može da ide paralelno. Ove, sad nisam htio da komplikujem priču sa Uh, deploymentom na, na produkciju, pa stavimo četiri thread, ova workera, izvinjavam se, pa onda ovdje threadovi mogu da rade stvarno ovaj, u paraleli, ovaj, jer kad imamo kad imamo ovu situaciju, mislim, zamislite da sam napisao worker 1 i 2, ovaj, iako C++ zna na da radi u paraleli, Python ne zna, i onda opet dobijemo jedan po jedan. E sad, ako imate i ole mašte, zamislite jel da se ovo izvršava u paraleli i uh, da je ovaj, kako bih kazao, da je svaki thread uradio tačno ono što nama treba, uh, da je uh, izvršio jel, request response, pri čemu je nama ovaj a, uh, login, takozvano sinhron, nije u tredu, jer sve treba da sačeka login i onako, pa je bez veze da je, da je tredovano, ali već ove workerske stvari, ono, nakon što se ulogujemo, Uh, ako zamislite da hoćemo daj mi listu blog postova i daj mi listu usera to bi moglo da, da radi. Naravno ja sad želim da uh, veoma uprostim primjer, pa mi imamo samo uh, listu usera koja se fečuje uh, i, i printuje i uh, ovaj, zaradi jednostavnosti, ali možete zamisliti da je jel, jedan asinhroni worker za... Uh, blok postove, drugi da je za juzere. I sad, ono što se dešava ovdje vidimo zagrade ove koje su tu na izgled bez veze, ali šta se ovdje zapravo događa ispod vode. Mi možemo ove vitečaste zagrade da stavimo kao blok, jedan, ne mora da bude if, for ili šta li već, može samo da stoje ove zagrade. I šta onda one kažu, dobro, svaki opa, pardon, svaki ovaj blok je, kako se kaže, scope, jel, opseg ovaj, ponaški i taj opseg kaže, kad god izlaziš iz tog opsega, a izlaziš kada najinđaš na ovu vitečastu zagradu zatvorenu, te u stvari, ako ovo nije pointer, nego je, kao što je nama ovdje, obična promenljiva objekat, a ne po internom objekat, ti pozovi kada god izlaziš iz opsega, pozovi njegov destruktor. Zašto je nama to bitno? Zato što konstruktor će napraviti thread koji će pokrenuti ovo donja crta proces. Donja crta proces je privatna funkcija ove klase koja uradi ovo što smo mi rekli za usera. Ajde sad idi na user API i dobavi podatke. A e, namjerno sam stavio private zato što ga je, kako da kažem, najviše je zaštićen i ako sa privateom radi, Protected i public sigurno radi. Pa je ovo jedna, a, jedan a, kako bi rekao, pokazatelj da ovakva implementacija trendova radi, i ako vam je ova donja crta proces, funkcija najzaštićenija što može. E, međutim, Uh, zašto sam rekao da, bitno je da imamo ovdje konstruktor i destruktor iako konstruktor se ovdje pozove ali destruktor ne vidimo eksplicitno da je pozvan ali znamo da je pozvan zato što se izlazi iz obsega i onda destruktor kaže dobro, ovo thread join je pošto ovo t nam je jel, thread koja je protected promeljiva on je isto tako mogao biti private ali evo malo da da prošaramo, jel, da pokažemo da ne mora sve biti pod istim ovaj krovom. Uh, ovo će napraviti thread, izvršiti ovu funkciju ili izvršavati je koliko god i možda će taj, taj thread da završi ili ti ova funkcija možda će da završi svoje ovo telo pre nego što se pozove uh, destruktor možda će morati da, da, čeka ovaj destruktor da se telo ovog donje crta proces završi, ali u svakom slučaju znamo da je ovaj, da je ovaj destruktor uh, sačekao da se funkcija završi, kako znamo, tako što ovo te join bukvalno to radi. Uh, I ajde da vidimo malo demonstraciju toga. Znači, se sve izvršava odma, kažemo in the main thread. Pardon. Znači, ovo ne bi trebalo da pravi veliku razliku. Mm -hmm. Ovako. I vidimo, kad se sve završi, ono te kaže in the main thread. Ok ali šta se dešava ukoliko mi kažemo da treba funkcija da na primjer simulira neko čekanje recimo da backend da, da rest api koji smo mi prozvali treba da radi neku na primjer žešću u logiku ili matematiku ili nešto i onda to sad recimo traje sekund ili dva Uh, samo da nikad ne znam napamet ovaj moram priznati primjer, ovaj, tako da ga uvijek prepisujem. Pa ćemo i ovaj put, ono što meni treba je ovakav jedan šta se ovaj događa? Eh, ovakav jedan poziv. ovo je način da mi Cu kažemo kada si u ovoj funkciji prvo sačekaj jednu sekundu a onda uradi šta već treba uh, sad namjerno ovo mislim da neće ni da se kompajlira ali brr br, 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 br. o Bog, mu baš je dobro You. I sad vidimo da je on zasto. Jel, mi, mi sad ovime zapravo simuliramo da ovaj user API fetch all dugo traje. Ili, ajde recimo, evo baš ovako da ga ovaj, da kažemo fetch all ovaj, baš traje dugo. E sad, ovo ne treba ovako da se radi. Uh, zašto? Zato što par, in par mi ovdje fali, u stvari zapravo samo jedan ovaj inklud. Zašto? Zato što ovaj hrono ili hronologija, da kažemo, je ono što sadrži ovaj, ove sekunde. Evo ja nam kažemo, u ovom tredu, koji god je tred glavni ili ili neke koje smo mi napravili. A, a ja, ja sad vam pokazujem. Dobro, samo malo. A... zaboravio sam da moram da prebacujem između browsera i, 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 ovog. Između terminala. Ovo, ovaj, rekli smo, evo ovim, simuliramo dugačak poziv backendu, a moramo da inkludujemo ovaj hrono, i thread. Jel? Ovaj, to je ono što nam je bitno za ovaj naš za na ovu našu simulaciju jako dugačkog ovaj, API poziva. Dobro, aj sad probamo ne iskompiliramo ponovo. Ovo sad traje bro, boga oca, naravno. I kada pozovemo, i svašta nam se dogodilo. Uh, zapravo, ajde neka on čeka još duže, neka čeka 5 sekundi, da mi imamo vremena da vidimo šta se dogodi. Uh, ono što se dogodi je da nam login uradi, ja mislim da je login, čekaj da pogledam. Uh, malo. A, nije, evo ga, verbose je ovdje. Ok, ajde ne treba da login uradimo da je verbose ili ti da, da je ovaj. Prečit kako bi rekli da izbaci više ovog uh, dešavanja, više outputa koji nam kaže šta se događa i mi sad vidimo login je prošao i onda simuliramo taj dugačak poziv i evo ga, poziv se završio i onda ind, oh ja se pokazujem rukama kao da vi to možete vidjeti. I onda kažemo ovaj glavni thread je zapravo sve to sačekao da se završi i ovaj login i ovaj asinhroni poziv i onda je tek ispisao evo u glavnom threadu Uh, ovo je jedan od načina da se naprave uh, JavaScript zove to asinhrone funkcije, mislim da, da to zove i Python, nisam siguran, ali šta god je asinhrono, to znači da, da kada pokrenete funkciju, ona mora da se uh, pokreće zapravo izvršava u ovoj pozadini uh, i da vam ne zaglavi takozvani ekran. Jel? Da vam ne zaglavi program, hoću reći. E sad, ajde da vidimo malko drugačije šta se daš se tačno ako mi nemamo opseg. Ono što ja očekujem je da uradi da uradi ovaj login opa, ne tako da uradi ovaj login da stavi u background ovog asinhronog workera, da ispiše in the main thread i da onda na izlazu iz ovog skopa ovaj uh, worker ili ti njegov uh, destruktor, jel ovo, čeka ovih čeka da se završi ovaj proces, ova funkcija, a ono u stvari čeka 5 sekundi, tako bez veze. Ajde vidimo koliko sam u pravu. Ok, da, vidimo. Jel, uradio je login, postavio cookie in the main thread i ove a, vidimo da se ovaj cout desio posle ovog couta, a zapravo mi vidimo da prvo pozivamo worker, pa onda ovaj main thread. A, ovo je neka ilustracija da kada, jel, sa jedne strane, kad god imate Problem koji asinkrone prirode, znate da nešto u pozadini mora da se izvršava. I u najvećem broju slučajeva izvršavanje u pozadini u Cu znači da vi pravite neki thread. A sa druge strane, to znači, nam isto pokazuje da. Ok, samo jedan korak nazad. Uh, svaki program ima barem jedan trend koji se zove glavni. Zato sam i napisao ovo main. Thread. Uh, I ako pravimo još neke trendove na, na ovaj način. Oni će se izvršavati paralelno ili u pozadini paralelno jel s ovim glavnim trendom. Pa je to ono što sam htio da pokažem da će ovaj. Uh, da će ovo ovaj ovdje cout kao reprezentacija da se ovaj proces izvršava u pozadini će se pozvati nakon ovoga iako je jel ovaj ovaj cout kasnije u kodu i a, da se sve izvršava liniju po liniju ovaj main thread bi još uvijek bio zadnji ispis koji naš program uradi. E sad ne bi želeo dalje da, da, komplikujem sa ovim tredovima i sa apijima, jer možemo koristiti, videli smo get i post, možemo i različite druge metode koristiti, svede se faktički na isto. Isto tako sa tredovima možemo koristiti neke druge metode sinhronizacije. Sad ću vam pokazati samo jedan uh, najčešće korišćen zove se mutex uh, mutex je skraćenica od mutual, uh, mutually exclusive što znači ili jedan ili drugi ili, jel, jedan tred se ove, izvršava ovo uh, baš nije sjajno ajmo malo veće Ovako. Ovi. I vidimo da uh, ako imamo jedan mutex, a treba da imamo jedan mutex za više ovih uh, tredova, to je kao da imate više ljudi koji hoće da uđe u klub, ali postoji samo jedna vrata kroz koja samo jedan čovjek može da prođe. I iako, ne znam, Lupiću iz voza ka, klubu, ka klubu može da krene, ne znam, 50-100 ljudi odjednom, ulazak u klub može jedan po jedan. I to je ideja ovog, ovih munteksa. Može da ima sto tredova, ne interesuje me, ali onaj ko, tako se kaže, zaključa mutex, samo se on izvršava i da bi, da bi uštedili resurse, to zaključavanje treba da je najkraće moguće. Naprimjer, ako stavljate nešto u vektor, ako dva ova, treda stavljaju nešto u vektor, svaki svoj, može doći do takozvanog race condition gdje se oni trkaju ko će prvi staviti nešto u, ovaj, u, u, u vektor a možete da kažete jel zato je ovo ovo ovdje da kada vi stavljate nešto a ovdje je mapa ok sve jedno je, da li je mapa, da li je vektor, ali neki podatak koji, pardon, neka struktura koja služi za čuvanje podataka, u nju morate stavljati jedan po jedan podatak, jer neke strukture su ono što se kaže thread safe i može da se koristi iz više threadova, a ako ne može, onda morate ovako pre nego što stavljate nešto u strukturu, Morate da zaključate taj tred i onda uh, ako ste uspjeli da, za... znači ako zamislimo da ima na primjer četiri treda i ako ovaj tred uspe da zaključa mutex, ova tri će na ovom delu da stanu i da kažu ok, ja sad idem da spavam, kako se to zove, jel, tamo, da ne radim ništa, on će da uradi ovo svoje i onda, specifično za C++, ako imamo zaključen mutex, kada izlazi iz skopa, on će da se otključa. Šta znači da će se otključa? Ova je sad uradio šta je imao, stigao je do kraja svog opsega, otključao je mutex i jedan od ova tri će da kaže, he, sad ja. Ovo je nisam mogao iskreno da nađem dobar primjer za API i, i mutex, ali recimo ovaj, ovaj primjer na, na ovom, a, da vidim da li ovako bolje prikaže. E, da, evo, bolje se vidi ovako. Ovo, ako imate problem te prirode da moraju dva treda, da se da kažemo trkaju da u isto vrijeme stavljaju uh, nešto u neku strukturu, neki podatak u neku strukturu. Onda ovaj, moramo da im kažemo OK, sad imaš jedna ulazna vrata u koje jedan po jedan moraju da ulaze. Šta se dešava pre kluba i nakon ulaska u klub može da bude paralelno, ali sam ulazak mora da bude jedan po jedan. To nam je to nam ovo ovaj, oslikava jel. I <coughs> uh, mutex naravno nije jedini mehanizam najčešće je korišten, ima, ima i nekih drugih mehanizama zaključavanja ili osiguravanja kako bih kazao zovu se mehanizmi sinhronizacije ali meni nikad nije bilo jasno šta to znači sinhronizacija kada je muteks na primjer u pitanju mislim sinhronizacija zato što m, kada ih ima više jel navale više od jednom i onda moraju da se takozvano sinhronizuju ili ti jedan po jedan da uradi ono što je što je naumio. Uh, ima, pritom ima i različitih muteksa, ima ovi, jel, kako se zovu, ono što ćete naj, najčešće sretati je, jel, ovaj, ajde ga nazovem normalan muteks, gde, uh, gde, se nešto zaključa i onda taj thread ode na spavanje, drugi neki thread eventualno radi nešto, osim ako ne čekaju svi, na primjer, Um, odgovor od backenda ili nešto, ali ima i drugih muteksa, na primjer ima spin muteks. Zašto spin? Uh, zato što bukvalno kao da se vrti bez veze. Uh, spin muteks je jedan muteks koji neće vaš thread poslati na spavanje, nego će ko ono sa, jel, sa Homerom Uh, Neće čekati da se nešto otključa pa da on onda krene, nego are we in India yet? Are we in India yet? I onda kad mu jednom kaže ok, jesmo u Indiji, ajde sad prođi i radi svoje. Uh, zašto to? Obično su ovaj, uh, kernel threadovi uh, koriste spin. Uh, mislim, nije po defaultu, nego ako je spin, obično je u kernelu, ali je jako... Bitno znati jednu stvar, a to je da kada se sa jednom, znači ako imamo na procesoru jedan tret koji se izvršava, kada se on šalje na spavanje i drugi se, da tako kažem, stavlja na procesor na izvršavanje, to se zove kontekst switch. I kontekst switch nije baš jeftina informacija, o, nije baš jeftina ova ovaj funkcija, nije, nije uopšte jeftin u smislu traje on ove, na procesoru i neki put je jeftinije ili ti brže da taj thread se vrti u krugi ono are we in India yet, nego da ovaj kažemo Ok, sad ovaj tret stavi na spavanje, njegove registre stavi u memoriju, stavi gdje je uh, proces uh, counter, gde su ostali jel, svi oni stanje svih njegovih registara, keša, ovo ono treba da se sačuva i to možete da vidite da traje. Ovaj, Trajemo nekoliko instrukcija. I sad ako zamislimo na to, evo lupiću traje hiljadu instrukcija, a spin će na primjer da se samo sto puta izvrti i sto puta instru 100 instrukcija izvrši, Ove, jel brže je da se ne nestavlja stavlja na procesor drugi thread, nego da ovaj jedan se zapravo kao da se vrti u mesto, jel? Ove, ko ono, jel, oni kako se zovu baže, prasići. Ovaj, sad znam da je na engleskom gini piga, neću se setiti do posle predavanja, kako se na našem kaže, ovaj, hrčak. Ja. kao da da hrčak onaj, vrti u mestu, on kao nešto radi, ali ne radi zapravo ništa i onda kada mu ovaj, kernel kaže, e, ok, sad ti možeš stvarno da radiš nešto, on zapravo nastavi da trči van ono kruga nastavi da trče po nečemu smislenom. Ovo je ovo je bilo koliko god je moglo ukratko o tredovima, restapi u C++, u bibliotekama, inkludovima i sve što smo mi pričali u prethodnih uh, nekoliko nedelja. I uh, Naravno, priča C++ je beskonačno dugačka, ovaj, ali za rad očuvanja, da ne kažem, mentalnog zdravlja i mene i, ovaj, i vas koji pratite, ovdje ćemo stati. Ajde da pokažemo gdje je to ovdje što se tiče naše kode. Ovdje ćemo stati u smislu ovog da, ajde da vratimo ovo, jel nama treba da sačekamo da se završi asinhroni worker. I sa ovim ćemo završiti našu malu radionicu C++. -a. Nadam se da vam je sada jasnije kako, kako stvari funkcionišu ne samo u C++ -u, nego i u računaru, jer ako pogledamo... E, Većina programa pa čak i nekih programskih jezika je implementirana u Cu ili Cu. Tako da, na primjer znam da je Python implementiran u C. -u, što znači da Python sigurno ne može ništa što C ne može, je jednostavno napisanje u njemu. I iz tog razloga nadam se da vam je malo Približeno je kako sam računar kao hardware uh, radi, jer ako pogledate, pa evo neka je na primjer procesor u pitanju, ali bilo koji čip, uh, nije silicijom taj koji izvršava funkcije, koji zna šta da se radi, nego na tom siliciumu je još uvijek neki program, neki firmware, ne, neki, ove, neki kod koji se vrti tako da vi imate na procesoru jedan kod, u memoriji drugi kod i ta dva koda zapravo a, komuniciraju zajedno. A, to je ono što se dešava kada procesor izvršava nešto. On zapravo izvršava jedan firmer i jedan, ajde pojednostavimo, neka ima samo jedan thread u jednom procesu, Ove, znači, jedan firmware sa, sa strane procesora i jedan a, thread, jednu funkciju ove, sa druge strane. A, Ellen a, reći, dohreći, nadam se da vam ovo nije samo objasnilo kako radi C++, nego da je malo pri, objašnjenje bilo šire. U svakom slučaju, moji C++ drugari. To bi bilo sve na ovom kursu. Vidimo se uh, kada, kada nakupimo dovoljno znanja i primjera za, za neke sljedeće kurseve koje će biti ili napredniji, ili guji, ili možda čak neki web, možda neki MBDD, zavise šta ćemo raditi, ali u svakom slučaju uh, treba nam malo vremena, treba nam puno u stvari vremena, nažalost, da skupimo primere koji bi bili adekvatni ovde, a ne da vi gledate mene kako ja istražujem profesoru šta u stvari sa C++ uraditi. To bi bilo to. Sa srećom i ne, ne dajte da vas bune tradovi. Doviđenja.